Motokros vozač, kreator racing tima, Matija Štrpin, prošlog se vikenda uputio na utrku prvenstva Italije u Fermu. Bila je to ukupno treća od četiri finalne utrke tog vrlo jakog natjecanja za mlade vozače u klasi MX 125. Puljanin je na svojoj Huskvarni od 125 kubika fantastično odvozio kvalifikacijski trening, usprkos činjenici da je prvi put na toj vrlo lijepoj stazi. Imao je osmo vrijeme u svojoj grupi. Pred kvalifikacije je počela padati jaka kiša i još je pojačala kad su vozači izašli na stazu. Matija je nažalost imao peh i završio u dubokom blatu, tako da je ostao na samo tri mjerena kruga i osvojio 21. mjesto, iako je sigurno imao brzinu za puno bolji plasman. Takav rasplet kvalifikacija odveo ga je u grupu B, u kojoj je prvu finalnu vožnju završio na četvrtom mjestu. Imao je pad na početku utrke, pa se nakon toga morao probijati sa začelja, a kad je došao do četvrtog mjesta, ponestalo je vremena za lov na prvu trojicu. U drugoj vožnji Matija je ponovo imao nekoliko padova, nakon čega je bio prisiljen odustati. Kad se podvuče crta, bio je to dobar nastup po pitanju brzine, ali uz puno pehova i dekoncentracije zbog čega je izostao odgovarajući rezultat. Sezona za Matiju ide dalje, sljedeći nastup imat će 12. rujna u prvenstvu Hrvatske na stazi Karasov Brijeg u Kozarevcu.